Imamo nešto za reći. A danas smo već nekoliko puta spominjali kako na ugroženim područjima prijeti velika opasnost od komaraca, jer komarci mogu biti i prenosnici raznih bolesti. Nama su se u studiju pridružili naši novi gosti. Dobro jutro liječniku epidemiologu, gospodinu Krunoslavu Capaku iz Službe za zdravstvenu ekologiju Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i gospodinu Luki Katušiću iz Državnog zavoda za zaštitu prirode. Usporedno ćemo dakle pričati o tome koliko će to koristiti, koliko bi moglo štetiti. Sad ona najvažnija informacija, čime će se zaprašivati komarci? Komarci će se zaprašivati sa jednim vrlo malo, nema pesticida koji nije toksičan. Svaki pesticid je kojem se suzbijaju komarci toksičan, dakle, ali postoje manje ili više toksični. A ovaj s kojim će se suzbijati komarci, odrasli oblici komaraca na poplavljenim područjima se zove neopitroid i to je jedan od najmanje toksičnih pesticida. Te akcije su već krenule, vjerojatno javnost to zna. Dakle, krenulo se sa aviotretmanima prije nekoliko dana iz razloga što su ljudi koji rade na terenu i stanovništvo, tamo živalj koji tamo živi, bili atakirani strahovito od komaraca, radi se o vrlo velikom broju. I zbog toga se odlučilo da se krene sa jednim tretmanom suzbijanja odraslih komaraca, a paralelno i sa suzbijanjem razvojnih oblika u vodi, dakle takozvani larvicidnim tretmanima. To će se raditi vjerojatno sa netoksičnim sredstvima Bacillus thuringiensis toksinom, koji je prirodni jedan larvicid, i sa diflubenzuronom, također jednim kemijskim sredstvom koje je niskotoksični. A zašto iz aviona? I ima li drugih metoda? Pri tome treba reći da je aviotretman uvijek manje učinkovit nego tretman sa zemlje. Iz razloga što je ovaj tretman sa zemlje se može usmjeriti taj aerosol direktno na mjesto gdje se zadržavaju komarci, na zelenilo, obično na drveće, grmlje i tako dalje. Dok ovaj tretman iz aviona je puno manje učinkovit iz razloga što se on široko raspršuje, stvaraju se vrtlozi od aviona i onda ima veliki rasap tih kapljica koji onda padaju na mjesta i gdje komaraca nema. Dakle, uvijek je učinkovitiji tretman sa zemlje i paralelno se ide i sa njime, dakle radi se i sa zemlje. Međutim, ovdje se radi o područjima gdje se ne može doći sa zemlje, dakle to je Spačvanska šuma gdje je prije nekoliko dana kad je rađen monitoring primijećen ogroman broj komaraca i krenulo se odmah prvo sa time. Isto tako radit će se vjerojatno sutra ujutro, to se uvijek radi rano ujutro ili na večer u sumrak, sutra ujutro vjerojatno na Lonjsko polje gdje je također puštena voda i tamo postoji ogroman broj komaraca. Ali treba reći da na cijelom području Posavine, jučer smo dobili izvještaj naših stručnjaka doktora Merdića koji je na 100-tinjak mjesta pregledao situaciju i komaraca ima svuda u cijeloj Posavini strahovito puno. Imat ćemo puno s njima posla, dakle neće to biti jednokratan tretman, nego će to biti kontinuirano i paralelno se već radi na nekoliko mjesta. Postoje li neka upozorenja za ljude? Trebaju li ljudi ostati u svojim kućama, zatvoreni, ne izlaziti van, paziti djecu? Čuli smo da pčelari trebaju zatvoriti svoje pčele. I to nas je zapravo zabrinulo. Ako zatvaramo pčele, onda bi za ljude bilo opasnost. Ljudi nisu insekti, dakle radi se o sredstvima koja jesu naravno toksična za ljude, ali su toksična za insekte i naravno da kao što stradaju od insekticida komarci, tako bi stradao i dio tih pčela i zbog toga pčele treba zatvoriti. Ljudi obično u to vrijeme kad se rade ti tretmani nisu vani, dakle to se obično radi rano ujutro, nekad se radi u sumrak ako su uvjeti povoljni, da to trebaju biti idealni vremenski uvjeti. Ako puše vjetar, dakle ne vrijedi to onda raditi jer je veliki rasap. Isto tako ako pada kiša to se ne radi, nego se radi uvijek po čistom, lijepom vremenu i bez vjetra. Znači bitno je da mi nismo tog trenutka tu kad recimo ta prašina pada. I to je, gledajte, to nije prašina, to je jako sitni aerosol. To trebaju biti čestice manje od 50 mikrona koje su nevidljive golim okom, s time da ovo što ste prikazali, dakle to je takozvano zadimljavanje ULV tretman gdje onda još ima neki nosač koji nosi taj insekticid i zbog toga se vidi taj dim. I to naravno nije dobro da ljudi to direktno udahnu. I zbog toga kad se radi tretman sa zemlje, onda se ljudi upozore da se maknu s tog područja, da ne otvaraju prozore, ne izlaze van i tako dalje. Ali ovo što se radi iz aviona, to se toliko široko raspe da čovjek
praktički kad ju udahne neće mu se ništa dogoditi. Nema nikakvih. Naravno da zbog ovog nosača, dakle to je ili mineralno ulje ili dizel gorivo, ljudi koji imaju respiratornih problema bolje da u to vrijeme ne izlaze van. Ali mi smo zato želi vidjeti sa Državnim uredom za zaštitu prirode, je li sve pod kontrolom? Spomenuli smo pčele, ove koje imaju pčelari, što je sa divljim pčelama, sa drugim kukcima, divljim životinjama, je li ovo štetno za njih? Kao što je gospodin Capak rekao, korišteni znači insekticidi su niskotoksični za topokrvne organizme, tako da tu ne bi trebalo biti problema, ali sigurno će imati utjecaja znači na beskralježnjake, kukce, a pogotovo znači na oprašivače. Tako da utjecaja na bioraznolikost će biti. U svakom slučaju pčelarima je rečeno da oni zatvore svoje pčele na 24 sata, ako se ne varam, dok se. Sad pitanje je koliko u stvari traje raspad tog insekticida i da li pčele nakon što budu puštene, da li će taj insekticid imati utjecaj na njih ili neće. Jesu li samo pčele u opasnosti? Nisu pčele u opasnosti, mislim, pčele Svi su drugi insekti, naše kukci. udomaćene pčele koje koriste pčelari, sigurno će biti manje izložene, budući da će biti zatvorene, taman znači neće biti pod izravnim utjecajem tog insekticida, ali sve pčele koje su vani i drugi oprašivači, kao što su leptiri, bumbari, ose ili kornjaši, oni će biti pod utjecajem tog insekticida i koji će sigurno na njih negativno utjecati. Znači oni će, kako se to kaže, krepati. Pa da, možemo reći, ne. Kao i komarci, je li tako? S tim da je upravo to, znači nisu strogo specifična sredstva za komarce, kakva jesu, nego će imati posljedice i na druge beskralježnjake i druge kukce. Problem nam je tu najviše baš zbog tih divljih oprašivača. Znači, s jedne strane mi ćemo imati ugrožene vrste koje će znači izravno, što vi kažete, nastradat, ali mogući je problem, znači zbog utjecaja na oprašivače, mogući je problem i na samo gospodarstvo. Sami znamo da biljke ovise o oprašivačima i organizacija znači za hranu i poljoprivredu procjenjuje da 85% poljoprivrednih biljaka u stvari ovisi o oprašivačima. Mi često u našem poslu koristimo pojam usluga ekosustava. To je znači u stvari govori nekim uslugama, u stvari vrijednostima koje priroda daje nama, a koje naravno kvantificiramo da bi svima nama bilo lakše pa se izraze u eurima. I kod ovakvih prirodnih katastrofa naruši se taj prirodni ekosustav. Koliko mu treba da se ponovo obnovi? Pa teško je to reći. Ove poplave su, znači u stvari, ovo područje je bilo prirodno područje plavljanja. I organizmi koji tu žive i vrste koje su tu u stvari živjele su naviknute na takav režim i imaju svoje strategije preživljavanja. Naravno čovjek je sebi znači, prilagodio okoliš, prilagodio staništa, kanalizirao rijeke i sušio ta područja i s tim je promijenio staništa i došle su neke vrste koje i nisu prilagođene na poplavu. S ovim poplavama naravno te vrste će biti, odnosno jesu ugrožene na tim područjima, ali poplava, opet kažem, je prirodna pojava pa će se od toga nekako sve iznivelirati. Ostaje nam sad još, znači dotaknuli smo životinjski svijet, što je s usjevima? Da. S usjevima, opet kažem, tu nam je najviši problem zbog oprašivača. Problem... Znači ne toliko taj aerosol koji će recimo pasti na žito ili na nešto, ili recimo na voćke, nego samo cijeli taj zatvoreni sustav u kojem bi oprašivači trebali dalje raditi na usjevima. Što bi moglo, znači, konačnici imati utjecaj na sav urod. Procjenjuje se da godišnja dobit od oprašivača u poljoprivredi je 153 milijarde eura. Znači, toliko od oprašivači pridonose poljoprivredi. Svugdje u svijetu broj oprašivača drastično pada. Naši pčelari se žale na potpune gubitke košnica. Kao jedan uzroka se upravo spominju ti insekticidi. Tako da, u principu, to je realan problem. Ali s druge strane, situacija na terenu je kritična, ljudi ti jesu već dovoljno napačeni, postoji prijetnja po njihovo zdravlje koja je realna i primjena takvih metoda, ako nema zamjenskih, je opravdana. Čak u Zakonu o zaštiti prirode po članku 8 kaže se da ako je izravno ugroženo zdravlje i života ljudi, da se odredbe zakona ne primjenjuju, znači nekakvi propisi i procedure koje bi se trebale poštovati jednostavno se stavljaju na stranu, jer ipak je ljudsko zdravlje najvažnije. Tako da bi u principu
ako nema drugih alternativa, ako se ne mogu koristiti neka sredstva koja su strogo specifična za komarce, kao što su ti, na primjer, larvicidi, koji se u principu više manje za komarce i nešto malo su učinkoviti na neke druge vrste, ali jednostavno nemaju te široki spektar djelovanja i neće ugroziti druge vrste. Mi vas sad vodimo samo na kratko, onda ćemo se vratiti u jedan drugi ekosustav koji je potpuno siguran, svake godine sve ljepši i ljepši, ove godine još i dodatno obogaćen, vjerovali ili ne, jednim starim fićom, jer naš Kristijan nalazi se na tek otvorenom Florartu. Dobro jutro, nalazimo se na zagrebačkom Bundeku gdje se održava Florart, ali ovdje nismo zbog cvijeća, već zbog nečeg drugog, zbog automobilskih olupina. Sa mnom je u društvu Ivan Hlupica, Hrvatskog radio Sljemena. Ovdje se održava akcija Svi na zeleno. O kakvoj akciji riječ? Tako je, ovdje se održava projekt Svi na zeleno i dobrodošli nam u naš studio ovdje na Bundeku. Ovdje olupina koju smo 12. travnja izvukli s Medvednice u sklopu ovog projekta i kojom promičemo ideju čišćeg okoliša, zaštite okoliša i nekako svijesti među građanima da taj okoliš trebamo čuvati. Ovaj olupina fićaka bila je na jednoj zanimljivoj lokaciji na Sljemenu. Evo to smo tu i dočarali posjetiteljima Bundeka. Bila je usred šume nekakvih 150 do 200 metara od planinarske staze u neposrednoj blizini Činovničke livade. Dakle, na potpuno nevjerojatnom mjestu. Ne bi čovjek rekao da će tamo netko baciti olupinu fićaka. Jedva smo je izvukli. Bila je ovako prilično kompaktna još dok je bila u šumi. Na kraju je završila prilično spljoštena, ali i dalje dočarava zapravo upravo to kako olupine izgledaju i nažalost nisu samo na Medvednici, nego još uvijek i širom Hrvatske. Ova olupina će ovdje ostati kao trajni podsjetnik zapravo na ovakve stvari. Što ćete vi danas dalje poduzimati ovdje na Bundeku? Mi smo na Bundeku do kraja ove cvjetne izložbe, dakle trebalo bi biti do nedjelje ako nas kiša prije toga ne potjera, ali to nije kraj projekta Svi na zeleno. Mi smo još i idući tjedan na Zrinjevcu u središtu grada zajedno s Hrvatskom televizijom. Nakon toga imamo i otvorenje parka na Trešnjevačkom trgu kojeg uređujemo u suradnji s gradom Zagrebom i još jedno veliko čišćenje Medvednice sredinom lipnja. Imate i nagradnu igru? Imamo i nagradnu igru. Evo, svi posjetitelji Bundeka mogu ubaciti kupone u ovu ovdje kutiju pored našega fiće. Ideja je da nam dojavljuju ekološke probleme. Dakle, bilo da se radi o nekakvom divljem deponiju otpada ili nedostatku kanti, koševa za smeće u njihovom kvartu ili u njihovom parku. Sve što ima veze s ekologijom mogu se sjetiti, napisati na kupon koji ćemo im ovdje dati i ubaciti u ovaj bubanj. Nagrade su vrijedne, a izvlačenje će biti 7. lipnja na Zrinjevcu. Ivane, hvala na ovom razgovoru. S nama je, osim Ivana sa Radio Sljemena, i Romo Ibrišević, poznati fotograf i zapravo aktivist za očuvanje prirode. Dobro jutro. Dobar dan, dobro jutro. Evo, osim ove akcije i akcija Očistimo Hrvatsku od olupina slavi svoju 10. godišnjicu. Koliko je zapravo do sada olupina izvučeno iz Hrvatske u ovoj akciji? 15.000 auto-olupina izvučeno je iz nacionalnih parkova i parkova prirode u proteklih 10 godina. I što je Ivan rekao, mjesta su stvarno čudna. Od Podmorja, od Dubrovnika, od Bačinskih jezera, bilo ih je na vrhu Dinare, na sasvim sumanutim mjestima. Evo, ako mogu spomenuti, 11. ovog mjeseca počet ćemo na otok Biševo, gdje Modra špilja slavi 130 godina od kada su je prvi puta turisti ugledali. Šta reći? Sjećam se da je prije godinu dana gospodin Zoran Vakula mi poslao fotografije i veli, evo ovdje ima posla za tebe. Angažirali smo tvrtku Cezar, nautički centar iz Komiže, svi ćemo se urotiti i tih 20-ak olupina zauvijek će napustiti Biševo. Hvala vam puno. Evo, nadajmo se samo da takvih olupina po hrvatskim otocima više neće biti, odnosno da će ih biti barem ako ništa drugo što manje. Svi na zeleno. Koji posjetite zagrebački Florart na preljepom Bundeku, možete se evo informirati o ovoj akciji Svi na zeleno. A mi zaključujemo temu o oprašivanju komaraca i doktore Capak, što zapravo treba reći? Ovo su izvanredni uvjeti. Lijepo je to rekao Luka. Dakle, mi trebamo voditi računa o bioraznolikosti. Ona je važna i za nas i za naše zdravlje.
Međutim, u izvanrednim situacijama treba primijeniti i izvanredne mjere. Jer komarci danas više nisu samo životinje koje nas smetaju i bodu, nego prenose i u Hrvatskoj opasne zarazne bolesti i o tome trebamo voditi računa. Međutim, u normalnim uvjetima, kada poplave nema, onda se komarci mogu riješiti samo sa larvicidnim tretmanima koji ne djeluju uopće na ove oprašivače niti na druge insekte, tu su rasapi najmanji. Međutim, kad je ovakva situacija kritična kao što je ova poplava nezapamćena, onda naravno u obzir dolaze i ovakve drastične mjere pri kojima onda, nažalost, evo, se događa i to da imamo taj rasap koji onda štetno djeluje na druge insekte. Gospodine Hatušiću, nešto ste htjeli još reći? Ne, samo reći da u principu situacija je kritična i ako stvarno nema drugih alternativa, ljudsko zdravlje je najvažnije i moramo nešto počiniti da spriječimo, znači, te bolesti koje jesu. Opet treba učiniti što se više može da to zaprašivanje bude, znači, ciljano na područja gdje postoji najveća opasnost od komaraca, da su koncentracije odgovarajuće, znači da ne štete ni toplokrvnim organizmima, da se koriste sredstva koja su strogo specifična i onda ćemo pokušati, znači, smanjiti taj utjecaj na bioraznolikost na što manju mjeru, jer svi znamo da u principu priroda bez nas može, ali mi bez nje ne. Bez prirode nećemo moći. Hvala vam lijepa što ste bili jutros naši gosti. Na svim korisnim informacijama. Vas pozdravljamo, ali isto tako ovoga trenutka i pozdravljamo gledatelje našeg 4. programa. Ukoliko nas želite gledati, možete u ponedjeljak u 5 minuta do 7 sati ili jednostavno sada prebaciti na 1. program. Lijep pozdrav. Super subota u Lidlu, samo sutra 31. svibnja. Sir Gouda, kilogram 33,99. Akcija, minus 20% na svježe meso. Akcija, minus 20% na voće i povrće. Lidl, više